Nakon što smo u proljeće dobro pripremili tlo i obogatili ga kompostom, te posijali, odnosno posadili povrtlarske kulture, potrebno ih je i dobro prihraniti, te izvršiti zaštitu od štetočina. U organskom povrtlarstvu ne koristimo mineralna gnojiva te pesticide, stoga je potrebno pripremiti biljne pripravke, biljne tonike i biljne juhe kojima ćemo prihraniti, odnosno zaštititi naše povrće. Biljne juhe pripremamo od samoniknog bilja koje možemo pronaći u našem okruženju na livadama, pašnjacima, kanalima, poput koprive, gaveza, preslice. Ovisno o tome na koji način ih pripremamo te u kojem ih omjeru koristimo, možemo ih koristiti kao prihranu, odnosno gnojivo, ili kao pesticid. Što nam je sve potrebno za pripremu biljne juhe od koprive? Plastična bačva s poklopcem, kilogram svježe ubranog lista koprive, voda i drveni štap. Plastičnu bačvu napunimo ostalom vodom ili kišnicom. Koprive dobro usitimo vrtnim škarama. Ne zaboravite obući rukavice kako se ne bi ozlijedili. Tako usitnjenu koprivu istresamo u bačvu s kišnicom ili ostajalom vodom. Drvenim štapom ju poguramo i dobro promiješamo. Baču je potrebno poklopiti plastičnim poklopcem ili mrežom kako bi spriječili upadanje drugih organizama u biljni pripravak te kako bi spriječili širenje neugodnih mirisa koje kopriva proizvodi prilikom fermentacije. Također, baču treba odnijeti na udaljeno mjesto u vrtu kako ne bi osjetili neugodne mirise prilikom fermentacije koprive. Ukoliko ćemo tako pripremljenu biljnu juhu od koprive koristiti kao insekticid, potrebno je tako namočenu ostaviti 12 do 24 sata te tada razrijediti u omjeru 1:10 sa vodom, što znači da ćemo staviti 1 litru koncentrata od koprive i 10 litara vode i tada ju primijeniti kao insekticid. Ukoliko ćemo biljnu juhu koristiti kao gnojivo, odnosno prihranu za naše biljke, a znamo da je kopriva strašno bogata dušikom, onda ćemo biljnu juhu ostaviti od 3 do 5 dana pa sve do 3 tjedna, ovisno o vremenskim uvjetima. Pravi znak da je biljna juha gotova je kada se počne pjeniti. Ukoliko to radimo u proljeće, biti će potrebno 3 tjedna. Ukoliko radimo u ljeto, fermentacija, odnosno biljna juha, biti će gotova za 3 do 5 dana. Također, potrebno ju je razrijediti. Ukoliko ćemo njome zalijevati biljke, potrebno ju je razrijediti u omjeru 1:10, što znači 1 litra biljne juhe od koprive na 10 litara vode. Ukoliko ćemo ju koristiti za folijanu prihranu, odnosno ako ćemo ju nanijeti na list, potrebno je razrijediti u omjeru 1:50, što znači na 1 litru gnojiva od koprive 50 litara vode. Na ovakav način možemo pripremiti biljne juhe od raznog samoniklog bilja, koprive, gaveza, preslice, buhača i drugih. Možemo ga koristiti kao pesticid ili kao gnojivo za prihranu.